Poznat je izvor zaraze legionelom u najvećoj hrvatskoj bolnici gdje je umrlo troje pacijenata. Proširila se iz vodovodnih cijevi, a zbog svega je pokrenut unutarnji nadzor. Tko je odgovoran? Kristina Čirjak. Prvi pacijent se s legionelom na Rebru zarazio još početkom travnja. Izvor takozvano slijepo crijevo u vodovodnom sustavu, čemu su pridonijeli i radovi na obnovi nakon potresa. U bolnici naglašavaju da su poduzete sve mjere pasterizacije, odnosno ispuštanja vrele vode. Već su nabavljeni filteri koji će se ugraditi na slavine svih rizičnih, nazovimo to tako, odjela. Preminuli pacijenti su bili teško bolesni, a preostalih troje dobro se oporavlja. Javnost je za sve doznala tek jučer, baš kada i ministar Beroš, kojeg su o slučaju informirali mediji, a ne bolnica. Činjenica je da nisam bio obaviješten na vrijeme. Međutim, želim jasno demantirati tvrdnje da se nešto zataškavalo iz razloga što je KBC Zagreb obavijestio na vrijeme i vrlo rano, još pred oko 6 tjedana, upravo Hrvatski zavod za javno zdravstvo. Zavod za javno zdravstvo o tome treba izvijestiti ministarstvo. Jučer prekjučer smo dobili zadnje nalaze konačno od ovog zadnjeg uzorkovanja i sad ide prijava prema Ministarstvu zdravstva, prijava epidemije, to tako. To je običajan put, tako da nigdje nije bilo zapinjanja u komunikaciji. Iako pravda ravnatelja bolnice, ministar je naredio unutarnji nadzor. Jeste li razmišljali o ostavci iz moralnih razloga s obzirom na troje preminulih pacijenata? Pa kažem da se osjećam odgovornih, bi sigurno razmišljao ostavci, ovako ne. Ako se pokaže da je bilo nekih propusta, hoćete li ponuditi ostavku? Gledajte, ako se pokaže da sam ja kriv za propust, riječ, djelo, kako hoćete, onda ću sigurno dati ostavku. O odgovornosti i ostavkama ministar kaže. U ovom trenutku ne vidim ravnateljevu krivnju za događanje. Smatrate li se vi odgovornim kao ministar zdravstva? Osjećam se krivo, odnosno osjećam se zadužen za analizu i ispravljanje stvari. Krivnju ravnatelja vide udruge pacijenata. Treba li ponuditi ostavku ravnatelju? Iz moralnih razloga bi trebao, naravno. Dva slučaja legionele zabilježena su i u KBC-u sestre Milosrdnice. U siječnju je to bila medicinska sestra za koju se ne može sa sigurnošću tvrditi da se ondje zarazila, a u svibnju pacijent. Onima koji se ovih dana liječe na Rebru nije svejedno. Na igrom slučaju ja sam danas tu. Šta će biti sa mnom, vidjet ću. Jeste li zabrinuti? Jesam. Grozno. Treba se čuvati. Kaj, ne treba dolaziti u ovu bolnicu. Jeste li zabrinuti? Ja, kao naravno. Mislite li da je bilo propusta, da su to trebali ranije obavijestiti? Sigurno da da, kako da ne. Kakva je to bolest, dobro zna bivši hrvatski vaterpolist koji ju je prebolio prije godinu i pol. Vjeruje da se zarazio u hotelu. To je trebalo jedno 4-5 dana, koliko se sjećam, u bolnici temperatura išla od 39 do 40, a posljedice, kao ono, dobro sam, međutim, 6 mjeseci nakon ovoga, nakon legionela, nakon to što je bila ta temperatura, pregleda, bio sam na sistematskom i bilo je tragova na plućima još od bolesti. Od ove bolesti na godinu u prosjeku oboli 60 osoba, a lani su umrle 4.